A o temi deklaracije i sastanka NATO-a razgovaramo sa Igorom Tabakom, vojnim analitičarem i članom saborskog odbora za obranu. Gospodine Tabak, dobar vam dan, dobrodošli. Poštovanje, dobar dan. Imamo sada i novu vijest koju upravo objavljuje Večernji list. Milanovićeva prijetnja urodila plodom. Doznajemo što je NATO promijenio u svom dokumentu prošle noći. Znamo li, gospodine Tabak, što je zapravo bio i koliko je dugo trajala ova diplomatska ideja ili napor Hrvatske da promijeni završnu deklaraciju samita NATO-a? Pa nažalost to nije jasno. Mislim, to je interni dokument sve do njegove objave i potpuno je normalno da njegove radne verzije zapravo su u Ministarstvu vanjskih poslova i naravno kod sukreatora hrvatske vanjske politike na Pantovčaku, kod predsjednika Republike. Oni bi morali, dakle vlada i predsjednik u jednoj suigri morali bi postići naše nacionalne ciljeve, a onda će se vidjeti tekst deklaracije koja nužno je relativno štura, jedan opći dokument koji zapravo samo načelno konstatira slaganje sa ciljevima i da velimo ispunjenje dnevnog reda zakazanog za sastanak, ali ovakve nekakva natezanja tko je u pravu, koji rečenični sklop ili spomen je u deklaraciji, jako je teško ocjenjivati prije nego što se vidi dokument, jer može biti jedno i drugo. Šira javnost nema uvida u to, dakle mogu imati pravo i jedni i drugi, a vidjet ćemo što će biti na kraju u samome tekstu. Prema onom što je ekskluzivno saznaje Večernji list, nacrt NATO-ovog dokumenta napisanog na 50-ak stranica spominjao je Bosnu i Hercegovinu samo u jednom kratkom dijelu među drugim zemljama, nabrajajući od Bjelorusije i Ukrajine do Kosova, na koji se NATO referirao. No ono što je zapravo očito je da je ipak ova prijetnja ili ultimatum ili poruka koju je uputio Zoran Milanović urodila plodom, jer kako je ekskluzivno doznaje Večernji list u Briselu, kompromis je pronađen jučer poslijepodne, nakon čega je glavni tajnik NATO-a Jens Stoltenberg nazvao Milanovića netom prije polijetanja iz Zagreba malo prije 16 sati. Obojica su se složili da je to pitanje sada ipak riješeno. Prema onom što isto tako saznaje Večernji list, u završni dokument i deklaraciju ušlo je direktno spominjanje Dejtonskog sporazuma i potreba za promjenom izbornog zakonodavstva u Bosni i Hercegovini, iako se ne spominju izrijekom 3 konstitutivna naroda. Koliki je to uspjeh u odnosu na onu deklaraciju koja je zapravo spominjala Bosnu i Hercegovinu vrlo usput zajedno sa drugim zemljama? Pa činjenica je da Hrvatska zadnjih godina čitavu tematiku svog pogleda na Bosnu i Hercegovinu stavlja vrlo visoko na listi prioriteta. I tu nije velika razlika između vlade i predsjednika. Oni se gotovo pa redovito natječu tko će biti veći zaštitnik, da ne velimo HDZ-a u Bosni i Hercegovini, a onda i šire hrvatskog korpusa. Prema tome, jasno je da NATO u svemu što radi zapravo radi konsenzusom. I tu na jednoj ovakvoj simboličnoj razini bilo je prilično za očekivati da će i za ovakvu deklaraciju konsenzus biti postignut na kraju i da se neće dogoditi izvanredna situacija da netko odbije potpisati. Dakle, evo recimo prije koju godinu se na G7 summitu Trump ustao od stola i nije potpisao deklaraciju. To je bila zapravo potpuna iznimka i teško je zamisliti Hrvatsku da postupa na isti način, a nije niti ovo toliko sporno pitanje da bi se na njemu zapravo onda krenula temeljito lomit koplja. I zato ne čudi, dakle, da je u trenutku kad se to postavilo kao ozbiljan uvjet zapravo čitava ova tema brzo riješena.
Zanimljiv je i ovaj čvrsti stav predsjednika Republike. Čini mi se da barem do sada nismo u hrvatskoj javnosti, barem kad je riječ o međunarodnim dokumentima, vidjeli ovako jasan, naglašen stav koji je vrlo jasno zaprijetio da neće podržati završnu deklaraciju. Prema ovim informacijama koje sazna isto tako Večernji list, to je zaista izazvalo reakciju NATO-a koji nije htio da se ovaj završni dokument samita na bilo koji način dovede u pitanje nepotpisivanjem ili načinom na koji je predsjednik Republike bio spreman javno reagirati na samom samitu. Koliko je takva politika rizična i koliko s druge strane donosi uspjeh u međunarodnim organizacijama? Pa oko ovog kratkog samita u Briselu zapravo je dosta stvari nestandardno. Od toga da izgleda da uz hrvatskog državnog poglavara ondje neće biti gotovo niko bitniji iz vlade. Mislim, bi govorilo se ne samo o ministru vanjskih poslova, spominjalo se da ni ministar obrane neće biti ondje. Dakle, to je prva stvar. Druga stvar, tu govorimo o sukreatorima vanjske politike, vladi i predsjedniku, a očito među njima je komunikacija u najboljem slučaju slaba. Spominjalo se eto da jednostavno neki veleposlanici ignoriraju, a drugi rade svoj posao bez da se koordinira ta dva pola hrvatske visoke politike. I onda u takvim okolnostima dolazimo do te konačne neuobičajene stvari, čvrstog stava koji nije problem ako je konzekventan, ako je ujednačeno proveden kroz sve stvari, onda to najedanput postaje vrlo jasna stvar. Jasan nacionalni stav, nekakva donja granica ispod koje se ne ide i onda se, da velim, postižu i promjene. Naravno, svako inzistiranje, svako postavljanje ultimatuma može biti problem ako smeta preveliki broj ostalih igrača. Tu uvijek govorimo o nekakvom kompromisu koji se postiže. Prema tome, to je jedan alat koji može biti koristan, ali kojeg treba pažljivo koristiti i onda naravno po mogućnosti i službeno komunicirati, a ne da konstantno zadnjih već mjeseci i godina službeni izvori ili se međusobno svađaju ili šute, a pojedini dnevni listovi onda imaju velika otkrića o stvarima koje bi trebale biti normalno službeno objavljene. Koliko je neuobičajno da za ovakav jedan skup, bez obzira na unutrašnje probleme ili odnose u nekoj zemlji, ministar vanjskih poslova i ministar obrane bojkotiraju zajednički odlazak sa predsjednikom Republike na ovaj samit? Pa nije to normalno. Hrvatska, kao što se već zadnjih godina pričalo, je gotovo pa kancelarska republika, a ovdje imamo situaciju da cijela upravna vlast iz vladinog, da velim, iz vladine uspravnice tu bojkotira državnog poglavara. To nije niti uobičajeno, niti normalno i prema van zapravo ostavlja i još jedan gorki dojam koji, evo, ako smijem primijetiti, je već bio vidljiv i ovaj petak u pripremama za ovaj NATO summit, gdje je NATO izdao svoje podatke o financiranju obrane, koji su za Hrvatsku radikalno promijenjeni prema onome što se moglo čuti prije samo mjesec, dva, ali razlike su toliko drastične i toliko slične onom skoku koji smo gledali 2018. kad se kupovalo avione, pa ih se na kraju nije kupilo, ali ih se knjižilo godinu i nešto bez obzira na nesklapanje ugovora u hrvatska obrambena izdvajanja. Sad je cijeli NATO dovoljno skeptičan takvim hrvatskim potezima da smo dobili posebnu jednu fusnotu kojom se zapravo organizacija ograđuje od tih podataka i naglašava da oni su zapravo ono što je država članica priopćila, pa će se tek zapravo vidjeti koliko odgovaraju istini. Jedna je od tema i proračun, posebno uloga ili vojna komponenta u proračunima pojedinih zemalja. Hrvatska je sada zapravo najavom kupnje borbenih zrakoplova ušla u to i to čak na sam vrh zemalja koja izdvajaju sredstva za NATO i za obranu. Pa da, dakle tu je opet došlo do te jedne administrativno-računovodstvene igre gdje, evo,
Prošli tjedan u srijedu smo mogli na rebalansu proračuna vidjeti da nam se obrambeni proračun praktički nije promijenio, ostao je na istoj razini, da bi onda 2 dana kasnije u NATO dokumentima se vidjelo da se gotovo udvostručio, dakle 6,7 milijardi je skočio na 11. Treba upozoriti da i tih 6,7, zapravo oko 4,8 je sam proračun ministarstva, ostale gotovo 2 milijarde su penzije veterana koje smo pri koju godinu odlučili pribrajati, ne bi li si također, dakle, računovodstvenim trikom podigli taj postotak. Sad se pišemo na 2,70 i nešto. Naravno, pri tome brojimo avione, brojimo možda i još nešto, govorimo o 4 milijarde kuna, 4 i nešto milijarde kuna na godišnjoj razini, bez da je ugovor o avionima sklopljen, bez da je jasno da li je to nekakav predujam, da li je to polovica cijelog iznosa, koji je to gabarit novaca koji se tu najedanput stvorio u hrvatskoj kvoti, koja je onda naravno modernizacijski od začelja NATO saveza skočila doslovno na prvo mjesto u NATO savezu, što je skok od praktički 30 mjesta. To su sve te neke stvari koje su moguće, ali velim dovoljno su neuobičajene da je čak i sam NATO savez smatrao za potrebno staviti napomenu da eto to su gledanja zemlje članice i da zapravo oni ne odgovaraju za te brojke i njihovu ispravnost. I za kraj, kad govorimo o kupnji vojnih zrakoplova, koliko sami stručnjaci sada znaju o samom ugovoru koji bi tek trebao biti potpisan? Što on sve uključuje, u kojem ritmu će se zapravo plaćati, kada zrakoplovi stižu, u kakvom stanju, sa kojim naoružanjem i opremom? Dakle, koliko je stvari jasno u ovom cijelom poslu, a koliko ih još uvijek ostaje nejasno? Pa Hrvatska se tu ponaša kod 90-ih. Ako netko zna, onda je to društvo u Ministarstvu obrane u najužem krugu vlade. Ako se ne varam, tek se formiralo zapravo povjerenstvo koje će pregovarati. Očekuje se valjda u najskorije vrijeme i ti nekakvi razgovori tehnički koji bi onda trebali dovesti do ugovora. Do sad razina transparentnosti prema široj javnosti, prema poreznim obveznicima koji u krajnjoj liniji snose teret te velike investicije, bila je jako suzdržana. Ima puno nagađanja i o resursima tih aviona, i o njihovoj trajnosti, i o sustavima obuke pilota u koje će se morati primjenjivati. Naravno, evo, prošli tjedan ministar financija izgleda da je riješio dilemu da će ipak biti nekakvog predujma, bez da je ušao u cifru koja se doduše mogla opet vidjeti neslužbeno u novinama, pa ćemo tek vidjeti da li je to odgovaralo istini ili je još jedna patka. Bilo je govora da se pregovara ili razmišlja barem o nekakvim komercijalnim kreditima. Tu je toliko nejasnoga da zapravo je puno manje onoga što znamo nego onoga što ne znamo u ovom velikom poslu. Jedna od ključnih pitanja je i kada će uopće ta eskadrila postati operativna. Postoje li procjene koliko će dugo trebati ne samo za sam ugovor i kupnju, nego za potpunu spremnost eskadrile da djeluje, od pitanja gdje bi uopće trebala biti smještena? Imamo li u ovom trenutku uopće aerodromske piste i kapacitete spremne za ovakav tip zrakoplova? Dakle, koliko bi sve to zajedno još uvijek moglo stvoriti problem? Pa to će definitivno biti, ako ne problem, a ono veliki posao i izazov. Dakle, tu je jasno da treba dograđivati infrastrukturu prilično masivno. Jasno je da treba obučavati zapravo više ljudi nego što do sad uopće imamo u sustavu. Dakle, tu će trebati puno mladih ljudi i za pilote i za tehničko osoblje. Puno je tu dodatnih koraka koje treba proći. Među ostalim, bilo je govora o nekakvom preuzimanju aviona prvo u Francuskoj, pa onda tek u Hrvatskoj nakon nekog vremena. Nije ostalo jasno da li će
Da li će u prelazno vrijeme možda neki od njih letiti s francuskim pilotima kod nas ili... Dakle, puno tu nejasnoća koje su zapravo i dosta bitne i mogu utjecati na cijenu cijelog posla, a kod nas su na neki način stavljene u pozadinu, čak gdje, ako se ne varam, ministra obrane čulo da je to u interesu transparentnosti posla je odlučio dodatno klasificirati neke stvari, a puno vanjskih komentara od ljudi koji dugo prate ovakve stvari tretira se ili lobizmom ili nekakvim pokušajima utjecanja, nekakvim pokušajima rušenja sistema, što sve na prvu loptu možda čak i nekome može zvučati dobro, ali ako se usporedi sa stranom praksom po takvim situacijama, takvim nabavama, ako se usporedi sa u krajnjoj liniji hrvatskom sadašnjicom koja je ipak uvelike i u europskom konceptu i kontekstu obilježena korupcijom, tu je obrana nije slučajno pod zapravo pojačanim povećalom, a posebno ovakvi poslovi koji su jednokratni, ogromni, izuzetno komplicirani, što zapravo je definicija onih idealnih koruptivnih prilika. Gospodine Tabak, hvala vam na ovom uključenju i razgovoru. Hvala vam.